Ja bih samo na prvo pitanje jednu rečenicu primijetio. Predsjednik vlade sad ulazi u konflikt sa EPO-om. A dajte primijetite, to je oko čega? Oko istrage, kriminala. S druge strane, nikad ga nismo čuli, iako smo ga mi upozoravali, sindikati na GSV-u, da se poveže sa zemljama koje gube stanovništvo permanentno i koje de facto su zakočene u razvoju zbog toga. Da se poveže i da zajednički imaju nastup prema zapadnim i sjevernim zemljama koje onemogućuju u mnogo čemu kompenzaciju ili investicije ili bilo kakvu aktivnost koja bi spriječila iseljavanje. 3 milijuna Rumunja iselilo. Vi znate kakva je situacija u Hrvatskoj. Oko toga nikada ništa poduzeo nije. Evo i samo sad primijetite, to je vitalni interes Hrvatske. Neistina je da smo mi neto primatelji. Mi smo neto davatelji. Jer dajemo najvrednije što imamo, to je ove naše ljude, obrazovane i stručne. Na tom planu ništa nije poduzeo, ni on, ni gospođa Šuica u Briselu. Ali ovdje je spreman braniti suverenitet. Na ovom pitanju